Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer u još jednoj bujici. Kada najavim svoje večerašnje goste, siguran sam da ćete htjeti da bujica traje 2 sata, siguran sam da nećete gledati niti jedan drugi televizijski kanal. S nama večeras u bujici su 2 generala. General HOS-a Ante Prkačin, dobro večer gospodine Prkačin. Hvala na pozivu, dobro večer gledateljima. S nama je i general Hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća obrane, Ljubo Česić Rojs. Gospodine Česiću, dobra večer i vama. Dobra večer, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima TV Bujica. Zbog Ante Prkačina imali smo malih problema glede njegovog zadnjeg gostovanja, ali sve je prošlo dobro, a emisija je porušila sve rekorde. Gospodin Ljubo Česić Rojs zadnji puta je gostovao kada ga je progonio glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan. Rojs je sada ovdje, a Cvitan više nije glavni državni odvjetnik. A večeras, kao što sam obećao našim Hrvatima u Herceg Bosni, pričamo o tome što se sve događalo zadnjih 10 dana nakon izbora. Hrvati su na udaru, a Zagreb ne poduzima baš ništa. Mislimo na službeni Zagreb. Inače, dragi gledatelji, namjerno tijekom predizborne kampanje nismo oglašavali hrvatske kandidate, jer nismo htjeli biti krivi za ono što se sada dogodilo, da nas ne optuže kojim slučajem da smo favorizirali ovog ili onog hrvatskog kandidata. Mislili smo da je važno zajedništvo, no na kraju ni to zajedništvo nije bilo dovoljno da se spriječi izborna prijevara u Bosni i Hercegovini. Barem kada je u pitanju izbor člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz hrvatskih redova. Sada idemo na naš uvodni prilog. Naša kolegica Mateja Jozeljić razgovarala je sa 3. generalom. Njega su izabrali upravo Hrvati iz Herceg Bosne i naši iseljenici u Hrvatski državni sabor. To je general Željko Glasnović. Prošlo je točno 10 dana od izbora u Bosni i Hercegovini, koje su mnogi nazivali ključnima za političku stabilnost. Međutim, ništa se bitno nije promijenilo. U takozvanoj Republici Srpskoj i dalje suvereno vlada Milorad Dodik, dok je u federaciji nastavljena bošnjačka dominacija nad Hrvatima. Hrvati su opet žrtva političkog inženjeringa, kako su bili u staroj Jugi i ova jednopartijska država koja je propala neslavno. I povijest se opet ponavlja. Izbor Željka Komšića za takozvanog hrvatskog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine iziritirao je hrvatsku većinu, pa su tako u Mostaru održane velike demonstracije protiv zlouporabe nametnutog izbornog zakona. General Glasnović drži da su osim Bošnjaka Komšića u predsjedništvu izabrali i politički Jugoslaveni, kojih u Bosni ima čak i više nego u Hrvatskoj. Većinom Jugoslaveni koji se danas predstavlja kao Bošnjaci ili Bosanci, ne znam kako bi rekao. Glasnović osuđuje Komšićeve napade na katoličke biskupe i stupidne izjave o Jasenovcu koje se paradoksalno uopće ne razlikuju od Dodikovih. To je čisti jedan komunistički agit propovac, političko i povijesno nepismen. Unatoč kritici Komšićeva nametanja Hrvatima, Glasnović lijepe riječi nema ni za Dragana Čovića. On bi se svakom sustavu prilagodio. Hrvati u Bosni i Hercegovini taoci su s jedne strane agresivne bošnjačke politike, a s druge strane Banja Luke, koja nas je etnički očistila, a s treće korupcije i nepotizma vlastitih čelnika. Pogledajte rezultate sadašnjeg rada. Pola Hrvata nestalo iz BiH. Službeni Zagreb naših se sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini sjeti samo po potrebi. I ovoga su puta ostavljeni na cjedilu. Zašto se naši političari samo prema potrebi bave Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Pa zato nisu nacionalno osvješćeni. Većinom su anacionalni i su redizinirani i neredizinirani komunisti koji slušaju samo međunarodnu zajednicu. Srbi za sebe imaju Beograd, Bošnjaci Ankaru, a Hrvati nemaju nikoga. Politika je određivanje prioriteta. Mi nismo još prioritizirali probleme Hrvata u Bosni i Hercegovini. Jer bez njih mi nemamo strateške dubine i gubimo dio, jedan ud tog jedinstvenog hrvatskog bića. Najgori položaj unutar malobrojnog hrvatskog nacionalnog korpusa u Bosni i Hercegovini svakako imaju veterani HVO-a. Progoni ih političko pravosuđe, HDZ Bosne i Hercegovine okrenuo im je leđa, a Zagreb se prema njima ponaša maćehinski. Da nema 4 zborna područja HVO, danas ne bi postala niti Hrvatska država, niti federacija. I to je sramota da mi plaćamo 10.000 penzija u Srbiji, a nismo riješili HVO.
Gospodine Prkačin, kako vi komentirate rezultate ovih izbora? Sad još nećemo govoriti o tome što će biti u federaciji, hoće li doći do koalicije SDA, HDZ, Bosne i Hercegovine ili nekih drugih koalicija. Prvo ću vas sada pitati što vi mislite o izboru Željka Komšića za takozvanog hrvatskog člana predsjedništva u BiH. Govorio sam ja o njemu i prije tog izbora. Međutim, pažljivo sam pratio Glasnovića i tebe isto tako. Najdojmljivija mi je tvoja prva rečenica, prva misao. Nju bih najradije komentirao kad si rekao službeni Zagreb šuti. Dok si to rekao, motam po glavi. Cibona, Cedevita, Dinamo, Hajduk pripremaju trenera kroz mlađe uzraste da bi bio jednoga dana vođa prve ekipe. Pa se sjetim Domovinskog rata, bilo je sjajnih momaka, bilo je sjajno vođenih akcija, a bilo je šlamperaja, Bože sačuvaj. Pa gledam hrvatsku politiku, dvoje ljudi na čelu Hrvatske države, kako bi lijepo bilo da se oni mogli negdje kaliti desetak godina pa da prekaljeni ulete u ovo što su uletjeli. Nijednome ni drugome od njih dvoje nije do kraja jasno što se u Bosni i Hercegovini događa. Kalili su se u Ministarstvu vanjskih poslova. Slušaj, prije ovako. Prije nekih dva mjeseca. Kad je Vučić spreman bio povući jedan pametan potez s obzirom na poziciju Srbije. A taj pametan potez je bio da komad Srbije da za komad Kosova. Gdje su ona vremena kad su Srbi mogli podijeliti Kosovo da ga dobiju više od pola? Pa da ga dobiju ovoliko, pa da ga dobiju onoliko. Vučić je bio spreman dat komad Srbije za komad Kosova pa da povuče jednu ravnu crtu između Albanaca. Ne pričam ja to od Srba i Albanaca, nego od nečega drugoga. Pa da povuče jednu ravnu crtu i da na neki način kvalitetno omeđi tu dole južnu stranu države Srbije. Digla se kuka i motika protiv pokušaja dijeljenja, jer ako se granice naruše dole, onda nastaje presedan, pa bi se, ne daj Bože, moglo bi doći do promjene granica unutar Bosne i Hercegovine. Naš premijer jasno i glasno kaže da to nije naša politika, da je to politika suprotna našem političkom stavu, jer ako se to dogodi, može doći do dijeljenja Bosne i Hercegovine. Pa mene su zvali Bosnoljubce. Zbog toga sam se i s ovim nekad znao posvaditi. Pa nije bilo čovjeka koji se više zalagao za tu Bosnu i Hercegovinu nego ja. Da vam danas kažem odmah u početku emisije. Ona nema šanse, ona nema perspektive, ta država nema smisla. Pa moj Plenkoviću, zar ti ne... Pa jel ti si zainteresiran za tu takvu Bosnu i Hercegovinu da te priječe u izgradnji mosta Pelješkog mosta, jel tako? Da je ona slučajno podijeljena. Pa da ako nam išta pripadne, pripasti će nam onaj dio dole, pa nemamo problema. Ma koji je to hrvatski interes? Ovo ne govori neki zajapureni mrzitelj Bošnjaka ili Bosne. Ja bosanske muslimane volim i sada samo i njihovo vodstvo ne voli jer oni imaju druge ciljeve. Koju mi to korist danas od Bosne i Hercegovine imamo? Jer da sam ti odgovorio izravno na pitanje, ponovio bi ono što sam rekao 15 puta. Hoću dakle u startu nametnut. Evo ja dakle. Ja. Taj nekadašnji Bosnoljubac. I bio sam iskren. Ja sam je želio jer sam smatrao da će ona biti jedan... Vrlo mi je brzo bilo jasno da ne može biti integralan dio Hrvatske države. Ali da će to biti jedna država koja s nama graniči, koja je s nama bliska u svakom pogledu. Međutim, molim te lijepo, to je ispala država gdje čak Hrvatima u ovom trenutku neuporedivo veći problem federacije i Bošnjaci nego li Srbi. Ne zato što su Srbi preko noći postali dobri. Ono što su nas trebali pobiti, protjerati, oni su to uradili, tako da ti Srbi u ovom trenutku više nisu nikakav problem. Ali Bošnjaci su ozbiljan hrvatski problem, a oni kukavci crni ne shvaćaju da ovaj o nasamarenje i magarčenje Hrvata, ma to je još jedan zarđali čavao lijes države Bosne i Hercegovine. Ona ovakva, sa ovakvim Hrvatima, ona nema nikakve šanse, ali da ne bih ja... Ja bi na ovu temu mogao pričati sat vremena, ima čovjek je tu isto. Nastavit ću ja kasno. Da, gospodine Rojs, vi ste svjedok vremena, svjedok ste i Daytona. Recite mi, zašto je hrvatsko tadašnje vodstvo pristalo da u taj takav Daytonski sporazum na kojeg se sad Komšić poziva,
uđe formulacija da u predsjedništvo Bosne i Hercegovine ulazi Hrvat, a ne predstavnik hrvatskog naroda. Gdje im je bila pamet? O čemu su razmišljali oni koji su to sastavljani? Ja vjerujem da predsjednik Tuđman tu nije kriv, ali ta njegova diplomatska, pravna logistika, šta su oni čitali? Pa mogao se i ne znam tko predstavljati Hrvatom i ovakvom prijevarom biti izabran? Pa ja bih se nadovezao, najprije vratio bih se u ožujak mjesec 1994. godine kada su zaustavljeni sukobi, ti nesretni sukobi između armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane. U ožujku mjesecu 1994. godine potpisan je Washingtonski sporazum. Washingtonski sporazum tamo kaže federacija da, ali konfederacija sa Republikom Hrvatskom. Danas nitko od naših političara ne spominje više taj Washingtonski sporazum i konfederaciju sa Republikom Hrvatskom. Iza toga je došlo, znači, da nije došlo do tog Daytonskog sporazuma, da nismo mi došli na topnički domet nekih 25 km do Banja Luke, nikada se Daytonski sporazum ne bi potpisao, možda bi dan danas čuvali granice po tim čukama maloj i velikoj manjači, dolje do Krupe na Vrbasu i to. Znači, taj Daytonski sporazum je zaustavio rat. Tu su bile tri zaraćene strane, svatko je tražio svoje. Hrvatsko vijeće obrane je kontroliralo preko 25% teritorija, vojska takozvane Republike Srpske, oni su kontrolirali preko 50 i još nešto posto teritorija i potpisano je u Daytonu, znači da federaciji pripada 51%, a 49% pripada takozvanoj Republici Srpskoj. Međutim, Daytonski sporazum u Daytonu, sve pripreme, predsjednik Tuđman i ministar Šušak, znači Alija Izetbegović i Slobodan Milošević su bili zarobljeni u Sjedinjenim Američkim Državama, administracije njihove nisu se mogli vratiti dok ne dođe do tog sporazuma. Franjo Tuđman i Gojko Šušak vratili su se nazad u Hrvatsku, a sve pripreme, papire je radio tada ministar vanjskih poslova Mate Granić, koji je savjetnik današnje naše predsjednice Republike Hrvatske. S njim je u tom izaslanstvu bio još Ivo Lučić, koji je na tim kartama nacrtao da će se doći gore do Vitoroga i da ne bi ja sad spominjao tu, u toj delegaciji je bio i profesor dr. Miroslav Tuđman. Kada su se vratili ponovo pozvani u Dayton, tu noć je bilo skoro da će, znači da će, neće doći do sporazuma. I u jednom momentu ujutro je došao, to mi je ministar pokojni pričao, došao je Slobodan Milošević, rekao je Franja, kao oko toga Franja, on je predsjednika Tuđmana zvao Franja, i mi smo tu popustili u tom dijelu da smo vratili nazad Mrkonjićgrad, Jezero, Šipovo, sve do Vitoroga, Strojice, znači na nekih 15 km do Kupresa, Janj, planina i sve da ćemo to vratiti, da bi dobili u povratak u Bosanskoj Posavini mjesto Odžak. Znači, to su bili teški pregovor, nije to bilo tako lako u tim... Dobro, to je što se tiče teritorije. Što se tiče potpisa, sa hrvatske strane, znači, kao garancija, bila je Republika Hrvatska, potpisnik je bio Franjo Tuđman, ispred Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, a ispred bivše Jugoslavije bio je Slobodan Milošević, ali potpisnik, što se tiče hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine, Krešimir Zubak nije htio staviti svoj potpis na taj sporazum. Njega je potpisao dr. Jadranko Prlić u Parizu, poslije toga su bili rimski sporazum i sve ostalo. U tom Daytonskom sporazumu mi smo taj Daytonski sporazum izvorni dosta dobro prošli. Znači, tu je dogovorno što se tiče oružanih snaga da će Hrvatsko vijeće obrane zadržati 4 zborna područja, 4 gardijske brigade u hrvatskim rukama gdje će biti zapovjedni Hrvat, a zajedničke, združene snage će biti u Sarajevu. Nažalost, kadrovi koje sam i ja tada, moram priznati, evo, to je i moj neki grijeh, Ante Jelavić kada je bio predsjedništva 2000. godine kad je proglasio onu samoupravu pa se poplašio, ništa od toga nije napravio i raspustano je Hrvatsko vijeće obrane. To je najveći zločin koji je napravljen hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Vojska nam je ostala razvojačeni, zaboravljeni hrvatski branitelji koji su ostali nigdje. Prema tome, dobrim dijelom smo i mi krivi što je Dayton više nije onakav, jer Daytonski sporazum ima 11 aneksa. Znači, treba sve to dobro pročitati. Da. Dajte mi recite, kako sad, kada recimo gospodin Komšić napada čak i kardinala Vinka Puljića,
napada tu ideju o Pelješkom mostu, protivio se. Kako bi bilo da recimo neki hrvatski dužnosnik napade rejs ulemu Kavazovića? Svi bi skočili na zadnje noge, rekli bi da je to nekakva vjerska netolerancija, nesnošljivost, govor mržnje, a kada to čini Željko Komšić protiv hrvatskih crkvenih velikodostojnika, onda to nije nikakav problem. To se onda tamo prihvaća u Sarajevu sa oduševljenjem. Željko Komšić je nastavak nečega što se u Bosni i Hercegovini odavno događa. Ja sam to spomenuo ovdje oko tebe u emisiji. Prije minuta. Pazi, 97. godine Bošnjaci ubijaju Hrvate povratnike u Srednjoj Bosni. I to 97. godine sedmoricu. 98. godine dvojicu policajaca. Da ne spominjem obitelj Anđelić i tako dalje. To je početak. Ovo ja moram spomenuti. Iz više razloga. Hrvatska nogometna reprezentacija igra sa Turskom, što navijaju za Tursku redu. Igra sa Brazilom. To je divljanje. To je divljanje. To mene svejedno neće natjerati da ja navijam protiv Džeke ili Pjanića. Dobro, Pjanića volim i zbog prezimena, ali i zbog nogometnog umijeća. Dakle, stvoreno je takvo mišljenje da je politički oportuno, odnosno da je politički vrlo kvalitetno ponašati se tako kako se Željko Komšić ponaša. Jer ja se pitam, čiji je on zapravo predstavnik? Je li on predstavnik ekstremnih muslimana ili on predstavnik ekstremnih Jugoslavena? Jer Hrvate... Jugoslovena. Jer u ovom trenutku Hrvate čak više, složio bi se, više Jugoslovena. Jer u ovom trenutku Hrvate ne vole ni jedni ni drugi. Ali problem, konkretan odgovor na tvoje pitanje, ja sam ga razumio. Ma mi smo u defenzivi, nemamo mi Hrvata, katolika, kršćana, koji će reći stani malo. Pa ne odgovara se na ovo pitanje ovako, ići pitat Merona, cvilit Meron, nego se kaže ili neka, ili Meronu ili Neronu. Ovo je vrijeme kad vođa Hrvata mora potegnuti mač. A mi nemamo ne mislim ja, a mi nemamo državnika u Hrvatskoj, pa tu su problemi. Ne, to je problem. Ne mislim ja da Plenković mora postati haramija, to ti onaj hajduk ratnik da, iz par stotina. Ali, brate, mijenjati se nešto mora. Ma nema kukanja, nema. Pa ja sam rekao kod tebe u emisiji, ja ću prije i lakše napraviti Hrvata od Zorana Milanovića nego li od Andreja Plenkovića. Kako to tebi bilo drago ili pa, mrsko? Sve se više s vama slažem, gospodine Prkačino, oko toga, ali dobro, ja nisam bar, ovdje gost, ja sam voditelj. Bar ima hrvatske hrabrosti i bezobrazluka kako treba. To smo vidjeli u nekoliko navrata. Gospodine Rojs, hrvatski obavešteni sustav raspolagao je podacima prije izbora u Bosni i Hercegovini da će se sa 30 do 50 maraka po čovjeku kupovati glasovi za Željka Komšića u nekim ruralnim područjima Bosne i Hercegovine. Zbog čega državne vlasti Republike Hrvatske nisu na to reagirale, a to im je i ustavna obveza, zašto nisu dali ultimatum da ako se tako nešto dogodi, da će se stat iza naših Hrvata i da će se iz Zagreba reći, ej, stanite malo, ne možete nas varati, ne možete kupovati glasove, to je kazneno djelo, država Hrvatska to dopustiti neće. A koji je hrvatski obavještajni sustav? Prvo, ta izvješća koji naši samo potpišu i proslijede dalje prema uredu predsjednika Vlade Republike Hrvatske i prema uredu predsjednice Republike Hrvatske, ta sva izvješća se pišu u Tuzli, piše i konzul Republike Hrvatske Ivan Bandić koji je radio, svima dobro zna da se radio u Udbi i Kosu do 90. godine, kasnije je radio kod Lučića u Sisu, pa kad ga je trebalo, on je bio u Hagu. Naš predstavnik je Tuđman tražio da ga se povuče, onda ga je Miroslav Tuđman poslao u Crnu Goru, iza toga je bio Mađarsko i sad navodno ide u Suboticu. Sva ta izvješća, kao što su i ona da se priprema atentat, to je bilo lažno izvješće u Sarajevu na predsjednicu Republike Hrvatske i dok mi ne raščistimo te ljude, tko čini hrvatski obavještajni sustav? Čini li ga Musić koji je bio do jučer, čiji je otac radio po hrvatskom kleru, po biskupu Žaniću, biskupu Periću? Hrvatski obavještajni sustav u kojemu su pola toga trebalo bi po meni zatvoriti, a ne smijeniti u tom hrvatskom obavještajnom sustavu, jer hrvatski obavještajni sustav ne funkcionira od 2000. godine od kad je Jozo Radoš
dao javno u medije kako smo mi slušali Slobodana Miloševića, slušali smo jer su nam pet sustava vecom. Ja sam imao tu priliku, Baketa je to vodio u HIS-u. Tri su ostala u Republici Hrvatskoj, jednog smo smjestili u Kiseljak, drugog u Posuće i mi smo mogli slušati sve Crnu Goru, pokrivati i bivšu Jugoslaviju. Kad je Jozo Radoš u novine dao Globus, tada koliko se sjećam, 2000. godine, kako su mi slušali Slobodana Miloševića, tada je došlo do raspada i Amerikanci nam više ne vjeruju. Sjedinjene Američke Države su uložile preko 50 milijuna dolara u OSU u Bosni i Hercegovini i vjerujte mi, oni su dva puta jači što se tiče hrvatskih službi. Službe surađuju između sebe, međutim naš se bave spletkarenjem. Kako može biti da iziđu ljudi iz hrvatskog obavještajnog sustava, kao što je to od Ante Glavana, čija je supruga bila šefica operative, do Josipa Jurčevića koji je težak preko 50 milijuna eura, Slino jedan došao 99. godine u HIS, nas je progonio kad je general Ante Gotovina 2002. godine se skrivao, nas je progonio tada u to vrijeme, sve su radili, a njih je tada kontrolirao, nažalost, Milijan Barkić Vaso, jer je on kadrovirao i pravio je tu provjeru tko može proći, upasti u taj sustav, tko ne može. Trebalo bi sve iznova... Vi ste u sukobu sa gospodinom Brkićem? Nisam ja u sukobu, nisam on je bio koordinator za bosansko-hercegovačke izbore ispred HDZ-a. Jel Hrvatska imala mobilizaciju tih glasača? Kako će imati? Pa koga će on mobilizirati kad ništa nije napravio za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini? Milijan Brkić Vaso, to je greška stranke kojoj ja pripadam, ali ne slaže se sa preko 50% vodstva koje sada vodi moju stranku, koju je ostalo, znači koju je temeljio predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman i njegova lijeva i desna ruka, ratni ministar obrane Gojko Šušak, Milijan Brkić Vaso je rastirao te glasove. Mene boli srce kad u mom rodnom Posušju izišlo je samo 31% birača na glasovanje. Taj dan je padala kiša, ja sam pokupio svoju obitelj cijelu i suprugu i sve, imam dvojno državljanstvo. Dozvolite samo jedno. Pa što je napravio Milan Bandić? U Zagrebu ima preko 300.000 Hrvata koji imaju pravo glasa, mi sad kukamo, plačemo, izišlo i možda 500 u Zagrebu. Imali su pravo svi glasovati ili upale auto, nek idu dolje, a danas svi raspravljaju o toj politici, trebalo bi ovako, bi trebalo bi... A što je gospodin Prkačin sa državnom politikom? Opet ću se vratiti, jer smatram da je to poanta. Ako imamo to pravo, a imamo, zašto se putem Hrvatske televizije nije pozivalo, recimo, te ljude da izađu da glasuju? Da na taj način, ok, ne žive dole, ali da pomognu tom narodu dole. Pa rekao sam ti ja na početku, ne znaju njih, ne razumiju oni stanje. Oni su inteligentni ljudi. Ja sam ti čak hvalio i kod tebe u emisiji Plenkovića, njegovu inteligenciju, njegovu memoriju i tako dalje. Čovjek brzo misli, lako pamti, ali nije dovoljno, moraš se kaliti. Moraš se, on nije prekaljen, predsjednica daje sve od sebe, ali ne razumije, moraš je neke stvari naučiti. Međutim, kad je stanje takvo kakvo je, moj prijedlog je, i onoj politici dole, do duše u Hercegovini i u Bosni i Hercegovini, ljudi koji vode hrvatski narod, oni znaju. Pitanje hoće. Čović volio ga ti ili ne voli jedan i drugi. Čović zna koji su pravi potezi, ali ovo dvoje ne znaju koji su pravi potezi. Moj prijedlog je sljedeći. Prvo se treba smiriti. Prvo se treba potpuno smiriti. Ovaj poraz ne doživjeti kao poraz. Jer još uvijek Hrvati nisu ni u malo lošijoj poziciji nego druga dva naroda. Boljoj su, samo na državu. Čak u boljoj. Četiri zastupnika više ima. Jer pazi, a ne samo to, Ljubo, nego radi se i o nečemu drugome. Pazi. Srbi imaju tešku borbu, imaju pola Bosne i Hercegovine, međutim, za njih je Bosna i Hercegovina, to su Husina jaja. Nosi Huso jaja u pregršti. A pita ga Mujo, što ti je to? Kaže, ako ispane ništa. Oni nisu završili svoj posao. Bošnjaci, oni nama djeluju superiorni, jer jadni imaju snage samo naljutiti, namagarčiti Hrvate, isplaziti im jezik. I gotovo ništa više. Oni par ubojstva po srednjoj Bosni sad to na stranu. O čemu se radi? Dakle, Srbi moraju završiti svoj posao. A Bošnjaci tek, oni moraju obračunati sa Hrvatima i oni nisu pola posla. Oni su najvećim problemima. Zašto? Zato što su neskromni. Oni hoće sve. Oni hoće čitavu Bosnu i Hercegovinu koju nikada dobiti neće na način na koji su htjeli. Hrvati, dakle, pošto su najskromniji,
i najnormalniji. Kakvi mi bili da bili, mi smo ipak najnormalniji od ta tri naroda. Hrvati, dakle, trebaju principijelno zarezati samo jednu stvar. Čović mora dobiti potporu iz Zagreba, nema formiranja vlasti, ali nema dreke i galame, onako kao sam ja počeo emisiju. Nek se potpuno smiriti, nema formiranja vlasti, prebaci nogu preko noge i smiji se i čekaj. Jer o čemu se radi? Srbe vodi ozbiljan političar. To je još jedan tiga zbog Banca i Hasanbegovića. Ne voliš, ali otišta. To je drugi. Ja doći jednom Hasanbegovića. Ja ga ne volim zato jer su istrebili Hrvate. Ne, on je došao od njegovi pre... Oni, pazi, oni sa kojima Bošnjaci surađuju iz SDS-a, ti su istrebili Hrvate. Dodik je uletio... Dodik je Hrvat. Nećemo sad u to. On je politički Srbin, a drugo bit neće. Ali on vrlo ozbiljno vodi hrvatsku politiku. Imaš sreću da imaš neke junce iz Srpske pravoslavne crkve, da imaš neke junce iz SDS-a. Oni bi se naljutili zbog Vukovara, pa rekli mi nećemo. Međutim, Dodik te pomalo podsjeća na njegovu ikonu. Često puta je hvaleći predsjednika, prvog hrvatskog predsjednika, meni išao na živce. Međutim, moram ti reći, Franjo Tuđman je taktičkih pogrešaka imao, ali stratešku gotovo da ni jednu jedinu nije napravio. Dodik taktički griješi, ali Dodik ne griješi strateški i Dodik igra na Hrvate. I ovi mogu raditi što god hoće. Nešto bi Hrvate Dodik volio, nego Dodiku trebaju Hrvati. Doće uskoro do pameti da se shvati da je Bosna po Ustavu, da je Bosna po Dejtonu nastala sporazumom tri naroda i dva entiteta. Pa tad niko ne gleda imali Hrvati 10-12% puka bosansko-hercegovačkog ili ga imali koliko imali. Dodik će na nas igrati. Uskoro mora, jer mu trebamo. Uskoro dakle. Uskoro dolazi do ozbiljnog sukoba između Bošnjaka i Srba. Ok. Da, dajte mi ako recite, mogu kratko, znači na ovim izborima, znači i sve ostalo smo polučili puno bolje rezultate, recimo u Središnjoj Bosni. U Središnjoj Bosni na nivou županije mi smo na prošlim izborima imali samo 8 znači zastupnika. Ovog puta listu u Središnjoj Bosni nosio je junak Domovinskog rata, general Ilija Nakić, koji je teško bolestan. 4.500 glasova više je ostvario nego na svim izborima od 2000. godine. Imamo 2 zastupnika više, 1 neovisni, 11 zastupnika. I upravo ovo što je gospodin Prkačin rekao. Bez nas se ne može formirati vlast, a hrvatska država treba stati sada. Ali hoće li stati? Pa mora stati. Pa to su strateški interesi Republike Hrvatske. Nikad do sad nisu stali, samo glume da staju. Pa zato što nemamo državnika. Pa ja sam na početku bio jasan. Znači što se tiče u parlamentu u Sarajevu, mi smo imali u prošlom sazivu 12 zastupnika, sad imamo 16. Naša pozicija je odlična. Ali gospodine Rojs, stječe se dojam, ne samo da se stječe dojam, nego jest tako. Srbi iza sebe imaju čvrsto Beograd, Bošnjaci iza sebe čvrsto imaju Ankaru. Koga iza sebe imaju Hrvati? Pa zato što nema ni Hrvatska, a Hrvatska iza sebe ima Brisel, mi moramo voditi vlastitu politiku. Problem je što nemamo 2000. godine državnika. Tu su svi problemi Hrvatske. I dajte mi sad još recite što vi mislite o Željku Komšiću. Neki ga dole zovu Sejdo Bajramović Komšoglu. Pa ja ne mislim ništa, on ne može predstavljati hrvatski narod, niti izabran od hrvatskog naroda. Prema tome on se može sebe pozivati, on je jedna jugoslovenčina, imali su mi takvih problema da ne bi ulazio sada o svim pokojnim sve najbolje. Recimo, mi smo imali za vrijeme rata tada i crkvene velikodostojnike, pokojni provincijal Frapetan Želović, koji je osuđivao tadašnju politiku, nije razumio to kako to ide, a vjerujte mi, uvijek se jednim okom gledalo i predsjednik Tuđman, kad nas je poslao 1993. godine, tu je dotični general Ante Prkačin bio i rekao, Lašvansko-Lepenička dolina ne smije pasti i pod cijenu sankcija. Znači, dao je o sebe sve da napravi da sačuva Hrvatsko i strateški interes Republike Hrvatske. A sad zamislite da recimo netko u Mostaru kaže da želimo hrvatsku samoupravu, što je jedno od mogućih rješenja, i da onda u Zagrebu netko zaprijeti Zagrebu, da zaprijeti sankcijama. Mislite li da bi netko u Zagrebu rekao da pristaje na sankcije zbog Hrvata iz Bosne i Hercegovine? Zato što se uopće politika ta ne vodi. Pa mi smo prije imali
nekada i tjedno sastanke kod vrhovnog zapovjednika i predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana. Danas nema tih sastanaka ništa. Nema koristi ništa od ovoga što se sastane doktor Dragan Čović i predsjednica Republike ili sa predsjednikom Vlade Republike Hrvatske. Trebaju mozgovi hrvatskog naroda, predstavnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine, oni ljudi koji mogu nešto napraviti, da vidi se. Znači, kako da mi moramo živjeti sa ostala dva naroda. Znači, ne oštetiti njih, ali ne pusti da mi budemo negdje u zapreću. I pitanje za obojicu, da je kojim slučajem čelnik Hrvata u Bosni i Hercegovini, osoba koju se toliko ne povezuje sa korupcijom i nepotizmom, bili naše jedinstvo tamo bilo veće, bili bilo više Hrvata u Bosni i Hercegovini. Imaju li Hrvati u Bosni i Hercegovini možda i boljeg kandidata? Nismo pali zbog nejedinstva, nego zbog nečega drugoga. Ali o to ti, Rojs, poslije, ja ću se dakle zadržati na početku. Imamo mi dvoje ljudi prema kojima sam ja u početku bio kritičan, ali imaju oni kvaliteta dosta jedno i drugo. Brate, od izgleda do jezika, do ovoga, do onoga, ali naučiti ljude da dođu u toj nepismenoj Evropi. Pa onaj što premijera za stražnicu hvata ili ona pruska smlatura što sam ja rekao jednom zgodom, ma nisu to ljudi od velike pameti, njima se... Kako, pruska smlatura? Smlatura, znaš, moram, ovima iz AFD-a. Kad je nešto smlaćeno, onako, znaš, imaš ljudi koji su, mi se možemo izdebljati, ali vidiš da nekakav sklad imamo, ali ona je smlaćena, brate, kako je god pogledaš, ne znaš je li snima sprijeda ili straga. A Macron, Ante? Ostaj, nemoj da izgubit ću. Znači, dobro. Imamo dvoje dojmljivih ljudi koji vladaju jezicima. Oni moraju samo naučiti se, jer oni mogu Evropu naučiti pamet. Evropa ne zna šta priča, Evropa ne zna što radi. Jedino što može održati Bosnu, to je treći entitet, inače još jedan rat i raspad. Jedino što može održati Bosnu i Hercegovinu, to je treći entitet. Ali da mi ne bi sad mudraci skočili pričat priče, a kako ćeš podijeliti nakon Republike Srpske? Nema više problema kako ćeš podijeliti Bosnu. Ma moraju Hrvati dobiti jedan prostor gdje su ravnoteža Srbima i Bošnjacima i na takav način Bosna i Hercegovina. Zašto hrvatska politika ne nastupa s tih pozicija? Pa vidite, ja bih se nadovezao na ovo. I zašto je, recimo, zašto je Herceg Bosna zločinačka, kao što bi rekla Vesna Pusić, ne ja, a zašto nije zločinačka onda je Republika Srpska ili zašto nije zločinački neki dio koji su, recimo, Bošnjaci u Srednjoj Bosni očistili od Hrvata? Herceg Bosna nije zločinačka, ali to su prozvali Manolić, Mjesić i ta bratija. Znači, što se tiče da li mi imamo rješenje oko toga, imamo. Mi na ovim izborima, recimo, imamo Hrvata iz Bosne i Hercegovine koji su porijeklom iz 54 općina, recimo, naseljenih u Kninu 9000. Da smo otišli održali skupove, da je vlada naša pitala mene, ja imam svakoga, matični broj, ime, prezime, imamo u Okučanima, Derventu, imamo u Karinu, imamo na Baniji 17.500 Hrvata iz Bosne i Hercegovine, Bosanskog Šamca, imamo Kukuruzare, Kostajnicu, Petrinju, odite pa vidite, Sarajeva, imate recimo Petrinju, prave sad dvije nove crkve. Treba otići kod biskupa Košića pa vidjeti, on blagosljiva kuće. Ti ljudi gdje su naseljeni, nitko im se nije obratio, nije održao skup, motivirati te ljude da iziđu na izbore i da glasuju. Mi imamo Banja Luku, Vojnić, Tušilović, Krnjak. Ljude koji su, znači, naseljeni da ne odu u treće zemlje, u Kanadu, Australiju, Ameriku i sve. Međutim, mi nemamo državnika, ja još jedno ponavljam, mi nemamo ovdje u Republici Hrvatskoj. Mi imamo ljude koji govore jezike, kao što je rekao moj kolega Prkačin, krade kao prevoditelji, ali državničku politiku voditi, to nema ni cipele obrisati od politike koju je vodio predsjednik svih Hrvata. I dozvolite samo jedno. Bilo je više planova, Kuteljerov, Oven, Stoltenberg, Vance Ovenov i ne znam nija. Kad su Sjedinjene Američke Države, naš jedini saveznik, stavile šapu, tada je potpisan Washingtonski sporazum, tada je nastala federacija i zato ja se vraćam na Washingtonske sporazume Konfederacije Republike Hrvatske. Administracija Sjedinjene Američke Države, Obamina, odmakla se bila od Bosne i Hercegovine, ali se vraća Trumpova i meni je Trump uzor, ja moram priznati, poštivam njegovu politiku, vjerujte mi, napravit će reda i ja vjerujem jedino Sjedinjenim Američkim Državama koji neće dati da Hrvati u Bosni i Hercegovini se isele. Imali smo prijatelja hrvatskog naroda, generala Kleina, preko kojeg je ministar Šušak dogovarao vezano i za mirnu reintegraciju Podunavlja, Baranje, ali je bio u Bosni i Hercegovini. I zadnji na samrti kada ga došao posjet,
Ministar mu je u biti u ostavštinu rekao da pazi jednim okom i na hrvatski narod. Ništa više ni manje, da bude jednakopravan sa ostala dva naroda, što ima Srbin i musliman u hrvatskom dijelu Mostara, to treba imati Hrvat u Banja Luci, ista ta prava i u Sarajevu. Ništa više ni manje. Gospodine Prkačin, prije reklama, zaključno Bosna i Hercegovina. Opet se ja referiram. Ovo što je Ljubo rekao zadnje, to su ti argumenti, a to su i savjeti hrvatskoj politici. Ja ponešto znam, ali ne ovako točno i precizno kao on, gdje je stičuo što on kaže. On predlaže, dakle, hrvatskoj politici, odnosno ukazuje na mjesta gdje Hrvata iz Bosne i Hercegovine ima. To mi je puno draže nego li svojenost na početku Herceg-Bosnu. Ako u to dirneš, bilo je u toj Herceg-Bosni, ja sam još tada rekao, ako je ona organiziran oblik otpora srpskom agresoru, ona će ući zlatnim slovima u povijest hrvatskog naroda. A ako je to pokušaj stvaranja države, onda je to potpuno pogrešno. Jer mali narodi politiku vode ovako. Citirao sam ti filozofa koji je rekao, politiku i političke događaje treba dnevice pratiti i proučavati kako bi praktičari iz jednih prilika u druge uglavljivali ispravne i ostvarive ciljeve. Meni se činilo tada, ja sam to javno rekao, da se tad išlo i korak dva i naprijed i nazad i tako dalje. Međutim, danas, kad su karte na stolu, onda nema priče nego treći entitet i to treba hrabro reći bez grča, bez galame i to Plenković i predsjednica moraju objasniti jer se na taj način Bosna i Hercegovina može spasiti. Sa trećim entitetom ne može drugčije Bog spasiti. Idemo sad, dragi gledatelji, na reklame. Nakon reklama nekoliko aktualnih zbivanja iz Republike Hrvatske. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena, te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Posto strasti zaslužuje 100% ponosa. Mi nismo samo ukras, stvarno niste cool. Mi želimo ravnopravno. 50% uspješnih plasmana u olimpijskim sportovima postigle su hrvatske sportašice. Hrvatski tjednik u novom broju donosi. U Vukovaru se dogodio narod protiv nenarodne vlasti. Ivan Penava. Stvorili smo bolesno društvo u kojemu su zvijezda petokraka i četnički simboli izjednačeni sa šahovnicom. Od ovoga tjedna ekskluzivno za Hrvatski tjednik piše Zvonimir Hodak. Ko se tenka lača, na traktoru se vraća. U Hrvatskom tjedniku pročitajte veliki intervju Nikole Grmoje. Hrvatska je pretvorena u Plenkovićevu kaljužu. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice, gosti su generali Rojs i Prkačin. Gospodine Prkačin, prije nego krenemo na Vukovar,
Htjeli ste reći još dvije rečenice? Jesam, dvije rečenice, tako je. Ko Sarajli, Bošnjaku ili Muslimanu iz Sarajeva priječe i brani ući u Banja Luku? Nema granice, nema crne, uđi, brate. Nisi baš tako rahat i razbaškaran, ko ono baš čarši. Ko će mu braniti ići kroz Hercegovinu ili kroz Hrvatske? Samo ravnoteža i ništa više, jer Bosna i Hercegovina može funkcionirati na ravnoteži. Čak da je samo nacionalno pitanje u pitanju, ne bi bilo problema, ali tri vjere na istom prostoru, u istoj državi, ravnopravno ne mogu funkcionirati. Funkcioniralo se 420 ili ne znam nija koliko godina za vrijeme Turaka, kad je islam bio dominantna, religija ostale kuš. Tri religije zajedno ravnopravno funkcionirati ne mogu. Idemo sad još nekoliko stvari vidjeti, nemamo previše vremena. Gospodine Česić, bili ste u Vukovaru. Bili ste na skupu potpore žrtvama, a protiv nerada hrvatskih institucija kada je u pitanju kažnjavanje ili bolje reći nekažnjavanje ratnih zločina. Kako to da ste išli tamo, a generalski zbor se oglasio, zapravo predsjednik generalskog zbora je rekao da generalski zbor ne podržava skup u Vukovaru? Ne znam kako se oglasio generalski zbor. Ja pripadam udruzi Hrvatski generalski zbor. Hrvatski generalski zbor na svom upravnom odboru nikada nije donio nikakve zaključke. Znači, od 17 članova upravnog odbora, 9 članova upravnog odbora se izjasnilo da će ići u Vukovar, a to su, znači, moja malenkost, general Ljubo Ćesrojs, general Marinko Krešić, general Ivan Tolj, general Zvonko Peternel, general Miljenko Galić, sa mnom se vozio auto, general Kornelije Brkić, general Željko Sačić, Marko Lukić i brigadir Neđo Perić. Znači, 9 članova dobro upravnog odbora Hrvatskog generalskog zbora je bilo zato da ide... A zašto je Sačić dao ostavku na mjesto u upravnom odboru? Sačić u svom tako malo, možda malo ljutnji dao je, ali... Nije mala ljutnja. Ali Sačić njega je izabrala skupština Hrvatskog generalskog zbora. Ja sam dobio 2 glasa od svih više, znači, za... što se tiče za upravni odbor. Miljavac kao predsjednik Hrvatskog generalskog zbora, on je izravno biran od skupštine, dobio je najviše glasova i to je kod nas je demokracija. Dobro, ali mi nismo nikada donijeli zaključke. Ona izjava je malo bila, ja mislim da je ona čak, ne znam ja što je govorio, mi smo izišli zajedno iz vlade, ja sam bili otišao prema uredu, sa bio sam Plenković na sastanku, ali teme su da bile potpuno drugi. Ja mislim da je general Lucić bio taj koji je najviše podilazio premijeru i koji je zapravo nastupao s pozicija protiv penala. Ne, pa uopće o Vukovaru vrlo malo se govorilo. A zašto vas je onda vlade zvao? Republike ne, mi smo tražili sastanak prije, ja sam govorio 2 teme. Ono što mene muči, neriješen status 66. pukovnije za izgradnju cesta i druga je bila, baš sam ovu knjigu dobro, nosio. Dobro, pa ne možete reći imovina, da niste govorili o Vukovaru. Govorili smo, ja sam na tom sastanku rekao ovako. Meni je mogao samo zabraniti, mogao bi Franjo Tuđman i Gojko Šušak. Da su oni živi i oni bi išli u Vukovar. Jasno. Ali ja Miljavac je novinarima nakon toga, da sad ne puštam izjavu, rekao da generalski zbor ne podržava Hrvatski. Ali mi nismo donijeli nikada zaključka, moli vas, lijepo i to mora hrvatska javnost znati. Onda lagao? E pa mi ćemo sada zadnji utorak u ovom mjesecu raspravljat će Hrvatski generalski zbor i oko te izjave. Većina upravnog odbora od 17 članova je 9. Nadpolovična većina bila je za ići u Vukovar. Znači... Da vidimo što je Glasnović rekao generalskom zboru. Ima li generalski zbor vašu potporu kao generala? Meni više, nemam ništa više raditi tamo. Evo, meni je pun kufer, mene boli kičma polaganja vijenaca. Što mislite o njihovom miješanju u politiku? To su ljudi, ja bih rekao, neki od njih gore. Ja zovem to kajfa sindrom. Samo se priklone koji god dođe s usta, samo se priklone. To meni govori jednu stvar. Da njima prvenstvo njihov samo interes nije hrvatska država, nego njihova stražnica. Gospodine Prkačin, što vi mislite o ovakvom ponašanju kontradiktornom u generalskom zboru? Vi niste tamo član, možda sa te distance vidimo ovdje i Glasnovića koji govori jedno. Vidjeli smo u prethodnim nekim emisijama generalu Pava Miljavca koji je očito, ako
gospodin Rojs nema razloga ne govoriti istinu, koji je falsificirao volju generalskog zbora. Ja sam potpredsjednik. Da, vi ste potpredsjednik. Tako je. Kako vi gledate na to? Ima tamo smiješnih figura. Što dodati ovome što je Glasnović rekao? Veži konja gdje kadija kaže. Ali problem je onaj koji gnjida inače nije mi toliko značajan. Ali znam ljudi koji su imali srce junačko uzeti oružje u ruke. I onda se pokunje, onda se polome pred velikim vođom. Ali da ti meni dozvoli da ja kažem nešto drugo. Ja kvalitetniju manifestaciju narodnu u novijoj hrvatskoj povijesti nisam gledao da se pohvalim ili pokudim, ja nisam bio u Vukovaru. Međutim, ja sam se na jednom portalu oglasio, tu se s Ljubom ne slažem. Za mene je apsolutno jasno protiv koga je taj miting. Ja sam rekao na pitanje je li to protiv Plenkovića, rekao sam nije protiv Plenkovića, nego prvenstveno protiv Plenkovića, a onda i nekih drugih. Jer o čemu se radi? Vi ste se bunili tamo kao i mi kod kuće protiv onih koji protiv institucija koje ne izvršavaju svoju zadaću. Kontroliraš li ti te institucije, ja ili Ljubo, pa zna se ko kontrolira. Gdje domaćin ne valja, ne valja im ni čeljad, ne valja ni kuća. Dakle, nema. To je temeljna kritika na onoga ko je aktualni šef države, jer on nije predsjednica, nego je to premijer, jer je on tu već 2 godine. Ali da se onako organizira, da se onakve priče ispričaju, koje dođu i do glave i do duše bilo koga i da se saznaju informacije koje mi prije toga nismo znali, to ja nisam doživio. I po još jednom 2 kape nositi, skinuti penavi, kapu do poda i imao je on malo, pa morao je malo zavrludati, jer pa je vidio si Plenkovića prije toga. Bili im glave sjeko ili bi ih amnestirao? Nije on. Inače, on se zadnje vrijeme ponašao onako, čak naučio se i bahatit. Međutim, pred Vukovar nimalo nije bio bahat, ni nakon Vukovara. Dakle, najvrijednije o tome reći gledano ispred televizije i gledajući tvoju emisiju, to je nešto najvrijednije. 20.000 ljudi i predavanje kao da slušaju petorica. Zna se što treba reći. Muk. I rečeno ono što je trebalo i nek Hrvati vide o čemu se radi. A pazi, ja od jednog mog Hosovca znam zašto sam ja dodatno ljut na Plenkovića. Dakle, zamjenik predsjednika udruge u Vinkovcima meni kaže ovako, generale, Srbi su počeli pucat neki. Ima među njima ljudi koji hoće ispričati ono što se dogodilo. I oni to pričaju. Međutim, kad naši dečki sa terena koji su dobili informacije dođu do DORH-a pa i pojedinaca u MUP-u sa informacijama, njima se jednostavno prljava krpa gurne u usta, šuti, nemoj o tome govoriti. Pa to je, pa kome je to u interesu šutjeti i ko ne bi o tome progovorio? Tako da kapa dole svima vama koji ste tamo bili, kažem, javno sam se oglasio, držim da je vrijednije to što sam taj skup podupro i što sam upro prstom u krivce nego da sam se sam pojavio. Ja sam mislio da će se HOS pojaviti drugčije. Imam ja par mufljuza i vrhu HOS-a, pa ću ja to vrlo brzo, odnosno mi ćemo to naučiti pamet i postaviti tamo gdje im je mjesto. Vi osnivate novu udrugu, to znamo. Ali pozdravio je posebno, znači predsjednik udruge logoraša Rehak, posebno je pozdravio HOS-ovce, naglasio u svome govoru u Vukovaru i sve ostalo. To okupljanje. Ja moram priznati, ja u nekim stvarima tu, predsjednik vlade Republike Hrvatske, sadašnji aktualni, i predsjednica Republike Hrvatske, naša sadašnja aktualna, nisu krivi za nečinjenje prethodnih 16 godina. Što su radile sve ostale vlade? Kao prvo, sve te milicajce, a stjerao je policajce, napravio tadašnji ministar iz 2000. godine Šime Lučin. Njega danas nitko ne spominje. Pa on je unio najveće zlo. Dobro, a sad možemo otići od stoljeća sedmog. Znam, ne. Ali oni su 2 godine na vlasti. Znam, ali se... Nije Nikolu Kajkića smijenio Šime Lučin, niti Ostoja Ranković. Nikolu Kajkića su suspendirali... Suspendirao ga ministar Božinović. Ja vjerujem da će ga vratiti, da će on nastaviti raditi. Ali zašto su ga suspendirali? Nikola Kajkić, bar tako sam ja dobio informacije 5 godina na čelu toga ureda prema tome. Nemojmo gledati sve crno i bijelo. Ajmo mi početi danas šta napraviti, jer u nedjelju je obilježavanje poslije Vukovara najveće stradanje hrvatskih nevinih civila, starijih ljudi i žena je Bačin. Nikada nitko od predstavnika vlade Republike Hrvatske
ni predsjednice Republike. Znači, oni pošalju izaslanike, ali oni nisu došli u Baćin u nedjelju u 10 sati. Baćin je između Kostajnice i Dubice. U Baćinu još te ljude nisu našli, jer su i bacali, navodno, klali i bacali u Unu. To je strašan, strašan zločin. Pozivam sve da dođu u nedjelju ko može. Poslaćemo i mi kamere. Bačin, tako je. Idemo sad na još jednu aktualnost. Samo da ne bi u Bačinu našao one koji su pobijeni u drugom ratu. Isto ti je Bačin i u drugom ratu prošao. Pa to su radile šure o Stipe Mesića, jer njegova supruga je treba odmah do Bačina. Koko? Stipe Mesić. Vi ne smijete gospodina Mesića danas spominjati. To mi je zabranjeno. Rekli su mi ljudi, ne smije Prkačin Mesića ni spomenuti da ne dobijemo kaznu. Šalim se. To će ga spominjati. Smijete, Ante, smijete, ali ne smijemo vrijeđati. Sve ko će Ante zabraniti. Zezam se. To je šala, Ante razumije našu internu šalu. Ali idemo njegova supruga između Kostajnice i Bačina, on je pričao da je Ukrajinka ili ne znam, nije Rusinka. Laži, pa ovi ljudi tamo domaći znaju, iz njena sela su klali i ubijali te jadne civile. I u drugom ratu. I u drugom, lako i u svim ratom. Lako bi mi za Stipin grijeh iz drugog rata. Stipe u početku rata. On je povukao nekoliko poteza koji su Hrvatskoj koristili. Neka je instinktivno. Pa ono njegovo, Bori Jović, u trenutku kad se Srbi izgubili tako tamo. Je, 90. Kad on njemu kaže ti si šaljivđija, pa to nije Bog mogao smisliti ništa bolje. Kad Srbi čekaju, ne znaju kuće, što će, tebi ratovali, tebi se brebili, tebi ovo, tebi ono, sada se pojavio neko na Rogušan. Pa je sjeo onaj, odnosno, da, sjeo je na palubu onom haljetku, pa išao u Dubrovnik, pa on je mogao biti upisan lijep, neću reći zlatnim, lijepim slovima u hrvatsku povijest. Međutim, on se malo naljutio, zajunio, e, onda je podsvijest partizanska zamijenila svijest. Ne, ali u njemu ima malo i širokobriješke krvi, njegova baka i širokobriješka, ima samostan časni stav. Doli je kršten i oni djeca, i krizman i sve. Pa dobro, to je dobio malo, onda malo naše srdžbe, malo bezobrazluka hercegovačkog. Dobro. I sad... Aktualnost dana, prokomentirat ćemo je nakon što vidimo izjave gospodina Plenkovića i gospodina Kuščevića. Prema informacijama koji je ministar danas na temelju rada i APIS-a koji je bio zadužen da prebroji glasove i posebnog povjerenstva koje je dodatno verificiralo to izvješće, podnio danas vladi, o tome ćemo kasnije govoriti, čini se da niti jedna od ove tri inicijative nije prikupila dovoljan broj potpisa. Ko gubi ima pravo da se ljuti, ima pravo da se ljuti. Gospodine Prkačin, 400 i nešto tisuća potpisa da bi danas saznali da u Hrvatskoj ima, kao što to tvrdi premijer, 30 tisuća nepismenih ljudi koji se ne znaju potpisati, pa žele obezvrijediti 30 tisuća glasova. Imaću cijelu sljedeću emisiju o tome, ali pričali ste o bahatosti. Je li ovo posljedica, ovaj pokušaj poništenja referenduma posljedica hrvatske nepismenosti, jer kažu nam da smo nepismeni, ili je to posljedica bahatluka? Kako je opasno kad se vlasti dočepa čovjek koji imao čudnovat životni put. Tata i mama držali dijete pod staklenim zvonom, nije se potuklo, nije problema nikakvih imalo. Jednom zgodanju, dozvoli minutu samo. Dakle, zove mene HSLS i Dražen Budiša i nude mi mjesto ministra obrane da im pristupim i tako dalje. Ja sam Dražena iznimno cijenio i rekao, Dražene, napravi šemu za uzeti vlast i za složiti državu kako treba, ja dolazim besplatno u polnoć. Ali ovo meni ne obećava ništa. To je meni strančarenje poput onoga koje jesam. I uglavnom krenula je priča, a velim dalje. Mene ne zanima ministarstvo obrane, pošto se iz obrane ne može krenuti u napad, nego ja hoću biti ministar hapšenja. I netko je to napisao, ministar hapšenja, ovo, ono, on bi sve pohapsio. I dao Bog da si došao da nije šinja. I onda sam rekao sljedeće. E, ljudi moji, osoba poput mene, koja na tijelu ima tragove više vrsta vatrenog i hladnog oružja, taj teško hapsi. A onaj ko se boji mraka, groma, inekcije, zubara, pa i vlastite žene, kad je u prilici, on potpiše 10 tisuća ljudi, pošalje u smrt.
Ne želim baš misliti da je Plenković takav, ali to je bahatluk čovjeka koji u životu se dva puta potukao na ulici nije. To je taj bahatluk. Oni nisu svjesni koliko su bahati. Mi koji smo u životu i davali i dobivali, mi razmišljamo dobro. On se ne zna ničega bojati. Ovo je baš bahat. Hoće li to dovesti do nekih posljedica dugoročno? Pa daj Bože da doživi samo političke posljedice, jer ja sam već u situaciji da mislim kako se njega ne može popraviti, nego ga se mora mijenjati. Gospodine Rojs, što vi mislite o tome da se 30.000 Hrvata proglasi nepismeno? Jeste li vi potpisali? Ja sam potpisao. I kako ste sad doživjeli to da se žele obezvrijediti ti potpisi, da se opet muljalo u APIS-u? Jedan put se već muljalo od strane SDP-a, sada je opet velika koalicija izgleda na dijelu, sad se muljao od strane HDZ-a. Ja ono što ne podržavam, tu je trebao biti netko od predstavnika tih ljudi. Pa zašto nije bilo? Šta je bio problem? E, to je ono što ja zamjeram. Znači, vi ste mogli napraviti kad nemate nikoga da može kontrolirati to, možete reći da nije uopće potpisano 50.000. Oni od nas traže da mi vjerujemo Lovri Kuščeviću. Jel vi vjerujete Lovri Kuščeviću? Ja ne vjerujem osim sve mogućega, Boga više nikoga. Nikome kad me proganjaju, me ima 19 godina, ne vjerujem nekad ni samom sebi. Prema tome, što bi vjerovao ikome na slijepo? Vjerovao sam dvojici ljudi na slijepo, imaju su moju bezrezervnu podršku, a to su Franjo Tuđman i Gojko Šušak. Ko se samo složio, ko ne složio, s time ćemo završiti. Gospodine Prkačin, hvala vam lijepa. Molim. Hvala i vama, gospodine Rojs. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna bujica. Biće ih još i na temu Bosne i Hercegovine, i na temu referenduma. Zapravo već u petak ćete saznati punu istinu. Pored ostalog, otkrit ćemo i tko je unio u te potpisne liste mrtve ljude. I zapravo vidjet ćete da je riječ o opstrukciji, ne od strane, naravno, referendumske inicijative, nego onih koji su bili protiv referenduma. O tome više u Bujici u petak. A u subotu u 20:15, svi vi koji niste imali priliku vidjeti veličanstven skup u Vukovaru, moći ćete ga vidjeti na programu Z1 televizije u snimci koju emitiramo, ponavljam, u subotu u 20:15. Hrvatice i Hrvati, naročito vi u Herceg Bosni. Doviđenja.